treba već biti prebrala sva pitanja i što očekujete od aktualca u novom gradu? Da. Prije svega zadovoljan sam što smo zaista ovu zgradu, kao što sam i najavio bio prije 10 dana, potpuno pripremili za prvo zasjedanje Hrvatskog sabora u ovom novom prostoru. Zahvaljujem se još jednom svima koji su sudjelovali u rekonstrukciji ove zgrade i pripremi da postane Hrvatski parlament. U svega 2 mjeseca stvarno su napravljeni veliki radovi, veliki obujam posla bio. Ovu zgradu smo potpuno priveli svrsi, imamo još samo neke sitne radove koji neće utjecati na rad saborskih zastupnika, a u onoj drugoj zgradi treći kat je gotov, drugi kat će biti za otprilike 10 dana. Tako da je to najvažnije, imamo kvalitetan prostor, funkcionalan prostor, iako je manji, i vjerujem da će saborski zastupnici i zastupnice moći dobro obavljati svoj posao, sve je spremno za sutrašnju sjednicu i radujem se početku. Ko je nezadovoljan? Ne znam, niko mi se nije objavio. A dobro, ali o... Dakle, imali, ne, ne, ovako. Dakle, onima koji nisu spremne prostorije na drugom katu, nađen je zamjenski prostor na trećem katu. Dakle, svi saborski klubovi u ovome trenutku imaju svoj prostor. Kada se završi i drugi kat, onda će se ti s trećeg kata preseliti u drugi kat. To smo najavili, već bili prije 10 dana, dakle, nije se ništa novo dogodilo. Došlo je do zastoja u radovima na onoj zgradi zbog konstrukcijskih problema na stepeništu. Bilo je i nestanka vode u nekom razdoblju, ali mislim da, vidio sam to i na predsjedništvu Hrvatskog sabora, velika većina je zadovoljna i nije mi se nitko požalio. Ja sam u nekoliko navrata pitao trebate li što, svi su rekli da je za sada sve dobro. Tako da, jasno mi je da nemamo iste uvjete rada kao što smo imali u Hrvatskom saboru, staroj zgradi gdje je bilo 21.000 kvadrata, ovdje ih je 7. I stvoreni su po meni takvi uvjeti da svi oni koji su dobronamjerni da će moći ovdje dobro raditi. Novi su prostori, koji će biti nekakva nova politika, oporba se nada da će biti više dijaloga i razmjena ideja, a ne vrijeđanja i podržavanja. To oporba kaže. Pa dobro, i do oporbe je kako će se kakva će biti kvaliteta rasprava, kakav će duh prevladavati, da li duh međusobnog uvažavanja ili međusobnog optuživanja i neugodnih riječi. Očekujem da ćemo dići kvalitetu rasprave na nešto višu razinu. Imamo mnogo tema koje su od interesa hrvatskih građana. Hrvatski sabor je središnje mjesto hrvatske politike, ono je predstavničko i zakonodavno tijelo i obaveza je svih nas koji smo izabrani od naroda da kvalitetno radimo svoj posao. Dakle, očekujem političku borbu, ali u okvirima civiliziranih rasprava i jednog korektnog pristupa i međusobnog uvažavanja. Neki klubovi su već izjasnili oko toga što će biti prioritetne teme, što je vladajuće većine, pa tako HDZ-u u fokusu na ovom mjesecu? Pa krenut ćemo sa aktualnom prijepodnevom gdje će se vidjeti otprilike smjer u kojem će se voditi rasprave u idućim mjesecima. Nakon toga sutra imamo izvješće predsjednika vlade o sjednicama Europskog vijeća koje su se dogodile u međuvremenu. Nakon toga u četvrtak imamo raspravu o zakonu o upravljanju i održavanju stambenih zgrada, komunalnom gospodarstvu, o građevinskoj inspekciji. Dakle, kreće se s tom temom stanovanja koja je itekako bitna. Očekujemo isto tako da će vlada uskoro predstaviti poreznu reformu, pa ćemo povezano s tim imati rasprave o zakonima koji su vezani uz poreznu reformu. Očekujemo rebalans proračuna, pa nakon toga i proračun za 2025. godinu. Imamo jednu vrlo važnu temu, a to je izbor sudaca Ustavnog suda, oko kojeg moramo postići dogovor 2/3 saborskih zastupnika. Tu će se isto tako trenirati taj zdravi duh o kojem smo govorili, hoće li biti dovoljno mudrosti da prevladamo međusobne političke razlike i da, ono što je važno, izaberemo nove suce Ustavnog suda. Ustavni sud je prevažna institucija, ona je jedna od temelja demokratskog poretka Republike Hrvatske i bit će potrebno sa svih strana ostvariti određenu razinu kompromisa kako bi izabrali te nove suce.
to je to. Super, hvala vam.